Jeste li ikada pomiješali Pepsi sa sodom bikarbonom? Ako niste, onda hitno morate pogledati ovaj video do kraja. Ulijte jednu čašu Pepsija. Pepsi sadrži fosfornu kiselinu koja nam je potrebna. On će isto tako ukloniti hrđu, otopiti žvakaću gumu i očistiti vodovod. S Pepsijem ćete očistiti 3 glavna elementa kupaonice: kadu, umivaonik i WC školjku. Dodajte 10 grama sode bikarbone. Soda bikarbona savršeno uklanja kamenac i začepljenja u cijevima. Dodajte oko 1 žlicu paste za zube. Sve dobro pomiješajte. Koristim ovaj proizvod za čišćenje gotovo svaki put kad čistim. Šokirat ćete se koliko će ovaj proizvod dobro očistiti kupaonicu. Pogledajte samo kako brzo nestane prljavština. Ne mogu opisati kako lijepo miriše. Trebali biste očistiti i WC školjku svaki put kad je čistite. Potrebna nam je jedna prazna boca sa pumpicom kako bismo tamo ulili gotovu smjesu. Gospodo, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi u vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!